Održan je 5. obrtnički forum Zagrebačke županije, Obrtništvo 2020. u organizaciji Obrtničke komore Grada Zagreba i Zagrebačke županije. Cilj ovog foruma bio je aktualizirati teme važne za obrtnike i obrtništvo. Na forumu je bilo i prilike da i brojni obrtnici postave svoja pitanja i predlože rješenja konkretnih situacija s kojima se susreću u svom poslovanju. Nas puno stvari muči i da puno stvari možemo pomaknuti, ali je bitno da razgovaramo, jer alternativa ne postoji. Razgovor, samo razgovor, dogovor, i nadam se da je ovo prilika danas da otvorimo neke nova pitanja, da vidimo kako dalje, jer situacija je takva kakva je, ona je do sad bila dobra, čujemo da u Europi je malo se približava kriza, tako da evo, moramo i neke stvari koje nisu ugodne otvoriti, zato što je prilika da ljude ono što muči pitaju. S druge strane, forum je napravljen za radi obrtnika, imamo porast obrtništva u Županiji Zagrebačkoj, to je nešto oko 500 obrta više nego prije godinu i pol dana. Predsjednik Obrtničke komore ukazao je na važnost strukovnog obrazovanja. Moramo biti svjesni toga da ovo što radi Zavod za zapošljavanje, županija, gradovi u nivou županije, znači poticaje koje daje pri zapošljavanju, kupovina repromaterijala, odnosno strojeva, sve to daje nekakav elan obrtništvu i poduzetništvu da budemo bolji, da budemo prepoznatljivi i da jednostavno nas ljudi prepoznaju kao dobre radnike, kao dobre susjede, jer ono što kažu, moramo kupovati domaće na način da svima nam treba kada, ne znam, pukne cijev ili bojler, svi tražimo di su majstri, onda ih nema. Znači moramo i mi kao roditelji svoju djecu usmjeravati u strukovno obrazovanje. Naravno da djeca nek idu u školu i dalje, sve kad, ali imaju kruh u rukama, i poanta je tome da svoje djeci osiguramo budućnost na način da kad god budu htjeli da mogu to aktivirati, to svoje znanje u obrtništvu, a s druge strane nek rade na sebi, nek se školuju, nek idu dalje. Svi bi voljeli da su to proizvodni obrti više nego uslužni, ali samim time što ih se otvara sve više, situacija je dobra. Zagrebačka županija trenutno broji oko 5500 obrta. To zapravo pokazuje da se gospodarstvo oporavilo i da zapravo i obrtnici na području Zagrebačke županije daju veliki doprinos gospodarskoj slici koja je dobra, iz godine u godinu sve bolja. Znamo da je Zagrebačka županija jedna od najbrže rastućih županija na području Republike Hrvatske i da u tome svakako daju doprinos i obrtnici. Od 100% sredstava koje Zagrebačka županija daje obrtnicima, 85% sredstava dolazi iz Europske unije, dok 15% iz proračuna. Dakle, ako uspoređujemo podatke, za oko 500 obrta više imamo, dakle, na području Zagrebačke županije. Dakle, trendovi su pozitivni i u tom smislu evo možemo biti zadovoljni. Naravno, želja nam je da imamo još više obrta, da nam gospodarstvo, dakle, ide pozitivno, dakle, da se razvija. I mladi koji su bili ustrajni u svojim naumima da otvore vlastiti obrt, u tome su uspjeli. Pa u biti najteže, ne bih rekla najteže, ali neki ljudi u biti ne razumiju koja je važnost papira, što treba knjigovođi. I onda misle da knjigovođa može i bez tih nekih papira, odnosno dokumenata, napraviti svoj posao, što u biti nije tako, jer mi moramo imati svu dokumentaciju kako bi mi u biti uspjeli odraditi posao kako se spada. Ministarstvo gospodarstva je poduzelo mnogo novih mjera za mikro, male i srednje poduzetnike i obrtnike. Prije svega smo napravili preduvjete da zapravo možemo sprovesti određene projekte. Dakle, napravili smo izmjene dopune Zakona o obrtu, vratili smo zapravo sustav obrazovanja u nadležnost Obrtničke komore, potpuno ga stavili u nadležnost Ministarstva gospodarstva, poduzetništva, obrta, ukinuli nekakve administrativne barijere koje su obrtnici imali. I ono što mislim da smo iznimno zadovoljni, što smo zapravo ponovo uspostavili jedan kontakt između obrazovanja i tržišta rada na način da smo, ja vas to lijepo molim, nekako mi se čini da neka te brojke ovako propustimo ih izreći i zapravo vidjeti koliko su zapravo snažne, teške, jake. Za dvije školske godine uspjeli osigurati 250 milijuna kuna, kako za obrtnike koji uzimaju djecu kod sebe na naukovanje, tako i za samu djecu. Sudionici foruma predložili su svoja rješenja aktualnih problema obrtništva, kako bi se stvorili što povoljniji uvjeti na tržištu, potaknulo veće sudjelovanje obrtnika u lokalnoj vlasti, ojačala komunikacija i suradnja obrtnika, gradova i lokalne samouprave, te ojačala uloga gradova i tijela lokalne samouprave u poticanju poduzetničke djelatnosti.